Novi dan, novi svečani čin u okviru obilježavanja 45. dana Sveučilišta u Mostaru. U Sveučilišnoj galeriji u kampusu u Rodoču dodijeljeni su novi ugovori asistentima koji sudjeluju u izvođenju nastave na Sveučilištu u Mostaru. Svečanost je otvorio rektor profesor dr. Zoran Tomić, a novi asistenti se primaju uz potporu i sufinanciranje Federalnog zavoda za zapošljavanje, koja se i ove godine značajno povećala u odnosu na prethodne, kako u broju dodijeljenih potpora, tako i u mjesečnoj naknadi. Sveučilište ima jasnu razvojnu viziju koja se temelji na opstanku i na mladima. Zato vas, mlade, potičem da stvarate i radite. Nemojte se bojati pisati i raditi, jer imate energiju. Vidjet ćete, ali vjerujte nama, kako ta energija s godinama pada. Mi smo zreli za neke druge procese, ali nismo više u snazi i energiji koju vi imate. Zato to iskoristite. U uvjetima sve jače tržišne konkurencije i dinamike razvoja, ljudski resursi moraju biti obrazovaniji, sposobniji i motiviraniji. Za ovu godinu je iz Federalnog zavoda prema navedenom sporazumu osigurano više od 400.000 konvertibilnih maraka, što znači potporu za 34 asistenta, od čega sufinanciranje nastavlja njih 20. Ovo predstavlja jako osnaživanje nastavničkog kadra, i daje novu snagu, energiju, entuzijazam, inovativnost i kreativnost i povećava ukupne ljudske potencijale Sveučilišta u Mostaru, te osigurava neophodnu sukcesiju kadrova. Ljudi su svojim kompetencijama, motivacijom i odanošću, ono što je najvažniji resurs svake organizacije i najviše doprinose stvaranju i ostvarenju njene vizije, misije i ciljeva. Petar Drucker je često isticao da poduzeće ili organizacija ima samo jedan pravi resurs, a to su ljudi, ima svoje ljude. Sveučilište u Mostaru izborom i zapošljavanjem mladih izvrsnih asistenata, od kojih su većina bili najbolji studenti na sveučilištu, te financiranjem njihovog razvoja i doktorskih studija, pokazuje da želi biti suvremeno europsko sveučilište. Pokazuje sadašnjim i budućim najboljim studentima da je ovo njihovo sveučilište i da se izvrsnost cijeni i prepoznaje, te da su oni njegova budućnost i nositelji i kreatori njegovoga budućega razvoja.